Gaminger inicijativa je međunarodno udruženje pričuvnih časnika Srednje Europe odnosno Italije, Švicarske, Mađarske, Češke, Slovačke, Slovenije, Poljske, Njemačke i Hrvatske, a osnovana je u vrijeme pada Berlinskog zida s temeljnim ciljem razvoja pričuvnih i uopće oružanih snaga i to prvenstveno u zemljama u tranziciji. Od 24. do 27. rujna Lovran će biti domaćin susreta 29 pričuvnih časnika svih devet zamadnje inicijative, a kao će im se pridružiti kolege iz Makedonije bit će organizirana dva zanimljiva predavanja. Mobilni kirurški tim na bojnom polju tijekom borbenih djelovanja. Zatim drugo predavanje drži gospodin Vedran Obućina, ovaj politolog, nešto o strategijskim izazovima terorističkih skupina, militantnih islamskih terorističkih skupina, što je vrlo aktualno danas. Ipak, najzanimljiviji dio druženja časnika bit će predstavljanje radio mreže za opasnost. Riječ je o domaćem hrvatskom proizvodu, pričuvnoj radio mreži što se uspješno koristi u situacijama kada zakažu redovite komunikacijske mreže. Recimo, jučer je došlo do ovoga ovaj, pucanja sustava Hrvatskog telekoma. Upravo je to jedna radio mreža koja, može, koja, koja je dizajnirana tako da bude pomoćna paralelna veza u slučaju takvih iznenadnih događaja. Proizvod je to hrvatskih radioamatera i dijela časničkog zbora, a kao rezultat osmišljavanje sustava pričuvnih radioveza. Jedan od primjera nužnosti njezina postojanja posebno se pokazao za trajanja prošlogodišnjih velikih poplava u Slavoniji ili pak u ledolomu u dijelu Gorskog Kotara, kada je sustav redovitih veza nekoliko dana bio potpuno blokiran. Mi sa tim pričuvnim sustavom veze apsolutno možemo djelovati uh, na način da prenosimo informaciju, pa sve i do faksa, do uh, maila, do slike, fotografije, neke karte, vojne. I nudimo taj sustav veza pričuvni, uh, sustav u uh, a kao nešto kad i njima sustav za taj, ili kad im je sustav praktički ili preopterečen, Posebno je važna činjenica da je Hrvatska prva europska zemlja u kojoj takav sustav veza zaživio, pa će nesumnjivo biti atraktivan časnicima devet europskih zemalja koje će prisustvovati toj zanimljivoj prezentaciji.